Sustav javnih financija u dugom roku definitivno neće biti održiv. Ukoliko se nastavi ovakvi negativni gospodarski trendovi, mi moramo biti svjesni činjenice da Hrvatska već 11 kvartala za redom da naše gospodarstvo pada. Znači, bez ekonomskog rasta, koji u ovom trenutku nismo u stanju predvidjeti, hrvatski sustav javnih financija će biti u sve lošijoj poziciji.